Živi slobodno, biraj sigurno. Naziv je tradicionalne ljetne kampanje tijekom koje mladi HNS-ovci obilaze gradove duž Jadranske obale. Danas su bili u Splitu. Živi slobodno, biraj sigurno. Naziv je tradicionalne ljetne kampanje u sklopu koje će mladi HNS-a u narednih 10 dana u 20 gradova duž naše obale dijeliti propagandne letke i prezervative, a građani će na panou koji će ovom prigodom biti postavljen u gradovima u kojim se odvija akcija moći napisati što za njih znači sloboda. Odlučili smo se za temu građanskih sloboda, zato što mi u HNS-u smatramo da nema jednakih i jednakijih. Svi moraju biti potpuno isti. Znači, svaki pojedinac mora imati pravo na slobodu izražavanja, kretanja, oblačenja, seksualnu slobodu, odabira partnera, religiju, šta god. U Hrvatskoj se svakodnevno susrećemo sa osporavanjem prava na slobodu pojedinaca. Primjer koji govori u korist tome je i ovogodišnji splitski gay pride, na kojem su pojedinci doslovno bili kamenovani, a to nije zemlja u kojoj želimo živjeti, ističe predsjednik mladih HNS-a Igor Marović. HNS je oduvijek bio na braniku građanskih sloboda i oduvijek je branio slobodu pojedinca i radi toga branimo i slobodu društva. Društvo ne može biti malo slobodno ili slobodno samo za neke. Građanske slobode pripadaju svakom pojedincu neovisno o etičnoj pripadnosti, spolu, seksualnoj orijentaciji, rasi, vjerskom opredjeljenju, svjetonazoru ili bilo kojem drugom obilježju. HNS smatra da svaki pojedinac mora imati jednake šanse za sreću, te pravo na prostor osobne slobode. Braneći to pravo za druge, štitimo vlastitu slobodu, kao i slobodu društva u kojem živimo, poručuju HNS-ovci.